proslava Dana općine Medulin i svečano otvorenje arheološkog parka Vižula održati će se sutra s početkom u 18 sati kada počinje svečana sjednica općinskog vijeća i to upravo na novo uređenom poluotoku Vižula. Turistička zajednica općine Medulin partner je na EU projektu Arheološkog parka Vižula i zadužena je za komponentu promocije i vidljivosti. U sklopu svojih aktivnosti na projektu do sada je izrađen vizualni identitet Arheološkog parka Vižula, odnosno logotip, i izrađene su web stranice Arheološkog parka. Web stranice parka sastavni su dio web stranica portala Medulin Riviera, tako da smo na taj način Arheološki park Vižula automatski uključili u turističku ponudu općine Medulin. U tijeku su i ostale promotivne aktivnosti koje podrazumijevaju realizaciju kampanje oglašavanja na emitivnim tržištima, to znači na tržištima Italije, Austrije, Njemačke, Slovenije, Mađarske, Velike Britanije i Hrvatske. U sklopu kampanje oglašavanja imat ćemo najveći dio online kampanje usmjerene na oglašavanje na internetu, na Facebooku, Google tražilici te na news portalima. Nakon svečane sjednice općinskog vijeća u 19 sati biti će veliko otvorenje poluotoka kada će uzvanici, gosti, mještani i posjetitelji moći prošetati Vižulom te na više punktova susresti uprizorenje antičkog života na Vižuli kroz radionice skupina dječjeg vrtića Medulin, nekoliko punktova okrijepe sa antičkim pićima i voćem te dodatnim točkama na lokalitetu gdje će posjetitelje dočekati arheolozi, glazbeni i drugi performeri. U nastavku programa obilježavanja ovogodišnjeg dana općine Medulin iste večeri od 21 sat na Medulinskoj rivi kraj Malina na Vitar održati će se veliki koncert slovenskog glazbenog ansambla Perpetuum Jazile.